Poštovani potpredsjedniče, poštovani ministre sa suradnikom, danas su pred nama izmjene i dopune zakona za koje smo prema najavama iz Vlade očekivali nešto revolucionarno odnosno potpuni zaokret, međutim kad smo mi to dobili na stol, kad smo mi to pročitali mislili smo da smo dobili krive papire. Gdje je taj revolucionarni zakon zbog kojeg će naši građani živjeti bolje i što je to reformsko u ovoj reformi? Reforma bi valjda trebala značiti da će život građana u našim gradovima i općinama biti bolji. Međutim, treba im jasno reći da se to neće dogoditi. Ozbiljna reforma znači kombinaciju strukturnih i funkcionalnih mjera koje se provode periodično. Jer tako to rade razvijene zemlje koje te promjene provode gotovo svako desetljeće. A šta mi točno pokušavamo? Vidjeli smo u ovih malo manje od 3 sata da to ne zna nitko, ni oporba, a niti jedan dio vladajućih. Sve skupa izgleda kao da vlada želi donijeti neki zakon kako bi ispunila kvotu i stavila kvačicu. A to što se tim zakonom ništa značajno nije promijenilo, to što se ne zna kako će sve to izgledati u praksi, hoće li uopće donijeti neke značajnije promjene i neki napredak za naše građane, to kao da nema veze. I to je veliki problem koji se ne mijenja godinama. Spektakularne najave vlade kako će se uštedjeti jako puno novaca, kako općinski načelnici i gradonačelnici gradova s manje od 35.000 stanovnika od narednih lokalnih izbora iduće godine više neće imati zamjenike, kako će se broj vijećnika i zastupnika u općinskim i gradskim vijećima i županijskim skupštinama smanjiti za 10%, možda dobro zvuči kad se ovako nabraja, ali suštinski to je mazanje očiju. Najavljuju se ogromne uštede, ali kolike su te uštede? Minimalne ili nikakve? Opet se grebe isključivo po površini, a problemi ostaju. Što se tiče promjena da se ukidaju zamjenici, jedno pitanje je tko će zamijeniti gradonačelnika ili načelnika ako ne mogu obavljati dužnost na neko određeno vrijeme. Zakon kaže privremeni zamjenik iz redova članova gradskog odnosno općinskog vijeća. Hoće li to u praksi biti kvalitetno izvedivo rješenje, to nam tek preostaje vidjeti jer činjenica je da je zamjenik sigurno bio više upoznat i involviran s poslovima vođenja općine odnosno grada. I osim toga, gradonačelnik koji je direktno izabran i dobio povjerenje građana da vodi grad odnosno općinu u naredne 4 godine na taj izbor tog zamjenika nema apsolutno nikakav utjecaj. Čak ne može niti predložiti kandidata iz redova vijećnika. Što znači da se u toj situaciji vraćamo na ono što sam rekao i u replici 15 godina unazad. Može se dogoditi da kandidat koji nije dobio povjerenje građana za upravljanje gradom, a nastavio je djelovati u gradskom ili općinskom vijeću, sutra preuzme upravljanje nad gradom ili općinom. Pa se pitamo, gdje je tu volja birača? Gdje je toj osobi izborni legitimitet? Gradonačelnik kao predstavnik izvršne vlasti uz ostalo snosi i fiskalnu odgovornost. Ne znam jeste li to uzeli u obzir prilikom pisanja zakona, ali definitivno ste trebali, jer ovo može dovesti do brojnih problema i vrlo vjerojatno ćemo to vidjeti u budućem razdoblju, kako ste naveli kolega, nakon 5. mjeseca. Mi jesmo za racionalizaciju i jesmo za uštedu u lokalnim proračunima, ali ništa od toga ne može ići na uštrb funkcionalnosti i efikasnosti što bi moglo utjecati na život građana. A po nama se ta funkcionalnost ovim izmjenama i dopunama dovodi u pitanje. Ako u gradu koji nema zamjenika se gradonačelniku nešto dogodi, zbog čega on nije u mogućnosti upravljati gradom, tko ima izborni legitimitet predložiti osobu koja će njega zamijeniti osim njega samog? Stoga predlažemo, i to smo i napisali amandman, da gradonačelnik u roku od 30 dana od stupanja na dužnost predloži vijeću osobu koja će ga zamijeniti u slučaju njegovog odsustva iz redova izabranih vijećnika do povratka gradonačelnika na dužnost. Ove izmjene neće donijeti ništa, a mogu svašta zakomplicirati. I to je sukus ove reforme. Bojim se da tu improvizaciju i površnost, koju nažalost zadnjih dana gledamo i u upravljanju pandemijom, može prepoznati se baš u svemu što dolazi od ove vlade, uključujući ovaj zakon.